8 sati. Hrvatski radio. Prvi program. Vijesti. Nastavlja se potraga za trogodišnjom djevojčicom koja je još u srijedu nestala u Savi u Zagrebu. U potrazi koja je u međuvremenu proširena i na županiju do Ivanić-Grada i danas će sudjelovati pripadnici brojnih službi. Zamjenik pročelnika Zagrebačke HGSS-ove stanice Ivan Mišura. Nastavit ćemo tragati za djevojčicom. Krenut ćemo ujutro sa čamcima, tragat ćemo sa čamcima po koritu rijeke Save. Uz to pridružit će nam se ekipe sa dronovima i vjerojatno nekoliko pješačkih timova koji će proći uz korito Save. Podsjetimo, potraga je počela nakon što je majka djevojčice policiji dojavila da je s njom u naručju ušla u rijeku blizu Jankomirskog mosta. Nakon što je pružena liječnička pomoć, 34-godišnja majka uhićena je pod sumnjom na teško ubojstvo bliske osobe. Vijesti. Stiže novi val poskupljenja. Više od 50 dobavljača najavilo je rast cijena, zbog čega će dio proizvoda na policama u trgovinama, kako najavljuju, poskupjeti od 2 do 10%. Jučer je zato održan sastanak vlade s predstavnicima trgovaca, proizvođača i potrošačkih udruga kako bi se utvrdio novi popis proizvoda s ograničenom cijenom. Lista će biti proširena, točnije bit će više od 30 prehrambenih proizvoda i higijenskih potrepština s takozvanim zamrznutim cijenama. Evo što od svega očekuju građani. Ono što je nužno za svakidašnji život. Brašno, kruh, kava, šećer. Voća, to nam treba biti jeftinije, to nam je najskuplje skoro. Riba nam je isto skupa jako, a bi mi bakice isto pojele malo ribe. Koliko god proizvoda oni stave, uvijek je sve skupo. Kad god idem u dućan, nikad jednako ne plati. Pa kako to riješiti? Pa sve prehrambene artikle bi trebalo smanjiti porez. Što god da stave i 100 proizvoda po toj cijeni, povoljnoj cijeni. Jer oni će i onako sa drugim artiklima otići gore. Oni će dobiti, uvijek će biti na svome. Ako se da PDV sniziti jedino. Što država uopće može činiti na slobodnom tržištu? Što se očekuje od Državnog inspektorata i Agencije za zaštitu tržišnog natjecanja? Te imali opravdanja za najavljena nova poskupljenja? Analizirali smo to u našoj jutrošnjoj mreži. Državni tajnik u Ministarstvu gospodarstva Ivo Milatić i Krešimir Sever iz Nezavisnih hrvatskih sindikata istaknuli su. Ovaj sastanak koji je jučer bio, jasno, nije bio takav da smo mi sada rekli tih 20 pa dodatnih 30 pa da iz toga izvučemo 30-ak novih. Tome je to i sad to će biti tako. Nego smo jednostavno rekli to je naš prijedlog. Zamolili smo sve dionike da se maksimalno uključe u tu jednu intenzivnu komunikaciju s nama kako bismo u jednom vrlo kratkom roku došli do tih proizvoda da bi se jednostavno ta lista napravila. Mi smo ukazivali već od stvaranja one prošle liste, još uvijek važeće, na potrebu da se i kruh primjerice stavi, da se stavi još i nešto više i od povrća i od voća radi toga što je to nužnost. Vijesti. Ured izraelskog premijera Benjamina Netanyahua objavio je da je pregovarački tim njegove zemlje potpisao s Hamasom u Dohi sporazum o primirju u Gazi i oslobađanju talaca. Unatoč jučerašnjoj odgodi potpisivanja, pa i ratifikacije, u Washingtonu su ostali optimistični i govorili da će sporazum stupiti na snagu u nedjelju kako je bilo i planirano, a uvjeti za trajni prekid borbi bit će definirani u idućem koraku. Vijesti. Ceste su mjestimice vlažne i skliske, moguća je poledica, ponegdje ima i magle. Iz Hrvatskog autokluba vozače pozivaju na dodatni oprez te da prate njihova izvješća. Vrijeme. Biće pretežno oblačno, rijetko uz sunčana razdoblja, vjetar slab, na Jadranu uglavnom sunčano uz umjerenu buru, ponegdje i jaku, podno Velebita s olujnim udarima. Temperatura između -2 i 2, na Jadranu od 10 do 15 stupnjeva. Čuli ste vijesti, tonska realizacija Dražen Jančić, uredila Irena Distarević. Ali ovi ovdje nemaju od čega umrijeti, jer nemaju ni dostojanstva ni ljubavi. Šta mi prosto još za obeća? Ove pobjede moramo slaviti. Ova vlada vodila je tajne pregovore. Narod koji zaboravlja svoju prošlost ponavlja svoje tragedije. Ovo su bile prilike. Najkraće kazano može
se ovako postaviti stvari. Mislim da je sa mojom presudom došlo jedno novo svjetlo, jedna istina. Ja ne lažem, niti izgovaram laži, samo povremeno govorim neistinu, a to je puno pristojnije. Hvala. Poligraf. Politički grafikon. 8 sati i 6 minuta, dobro jutro vam želim poštovani slušatelji na početku novog poligrafa Hrvatskog radija. Evo, malo prije smo u mreži prvog čuli jedan aspekt problema inflacije i divljanja cijena. Sad ćemo čuti što o tome misle stranački prvaci. Naime, zbog novog vala poskupljenja SDP traži discipliniranje trgovačke pohlepe porezom na ekstra profit. Most traži interpelaciju o radu vlade zbog najviše inflacije u eurozoni, a istodobno Banski dvor i Standard građana pokušavaju zaštititi košaricom od ne više 30 nego 50 ključnih proizvoda s ograničenim cijenama. Mogu li Državni inspektorat i Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja